Biće blagovoljnica za djecu, vanjsko igralište, vanjska igraonica i parkiralište. Kad smo krenuli, kasnije smo još vidjeli, pojavila se nekakva vlaga u prizemnim zidovima koji smo također sad sanirali, čak smo i krov sanirali, tako želimo da bude sve kako treba, ipak je to vrtić za djecu. U ovom trenutku još uvijek ne znamo hoćemo li se iz podstanarstva preseliti u novu kuću ili će to biti, sve zavisi od potreba roditelja, ili ćemo tu upisati novu djecu. Dakle, kako god bilo, 4 nove grupe i mi se svi tome jako veselimo.